Oprosti mi, tata, za sve grube riči, jer moj klub sada na tvoj klub sliči. Di ste, kako ste? Šta ima kod vas? Jeste li saznali najnoviju vijest koja je najtanija vijest? Ma kako je okolo globalna zbivanja? Nego, jeste li vi čuli? Zdravko Mamić kupio Hajduka. Kupio Zdravko Mamić Hajduka tajno, ha? Eto otkud lova, eto zašto suci drugačije sude, eto zašto ovo, eto zašto ono, eto zašto je ovako, eto zašto je nako. Što kažu, kome hoće Bog, hoće mu i Gospe. Udružili se, Zdravko Mamić stalno govorio kako bi on sve dao kada bih imao navijače koji su uz klub, ma kako klubu išlo, ma kakvi mafijaši ili kogod vodio klub, ulica, oni što ubijaju tamo vamo, pokopac, kako se svi zove, poklopac, prtljažnik, pokopac, pokupec, nemam pojma. Ali navijači i Torcida i naš Hajduk i svi, obični oni što plaćaju članarno i sve, svi uz Hajduk. Aj Hajdukovci, Torcida i naši Hajdukovci i svi ostali su stalno govorili, e, kad bi mi imali jednu, kad bi se kod nas znalo ko kolo vodi, kad bi mi organizaciju još imali ono pravo i naštimano i funkcionalan klub i sve. I spojili se, što ono kažu, kad nešto zažališ, cijeli svica uroti, kako bi se to ispunilo, i ispunilo se. Ispunilo se, evo ljudi moji, ja ne znam kako ću stajati, ne znam gdje ću stati, kako stati, na pravo mjesto, jer ovo je stvarno potresna vijest, zar nije, jer i vas potreslo, kad sam vam to rekao, mislim, znao sam ja to i prije i unaprijed, ali rekao, čekat ću do odlučnog trenutka, a gdje ćeš odlučnijeg trenutka, do danas, jer danas Dinamo igra uzvratno u Zagrebu protiv Sevilje, bit će, mislim, već se zna, pun će stadion biti, i sve ćemo za Hajduk navijati, jel tako? Nema veze ko igra u Hrvatskoj sada, svi smo za Hajduk. Jer nije sve to, ništa nije slučajno da se igra ovako zeznuto. Jer ništa nije slučajno kad se igra nenamješteno, ha! Jer svi se sada vidi, mislim, nek se zna, ja sam od sad, jel, Hajdukovac, ja uvijek navijam za Zdravka Mamića, samim tim sada navijam za Hajduk. I nekovi sada purgeri, Bedlu, Bojsovci, Dinamovci, znaju kakav je osjećaj kad ne dobiješ, jer je menesterac, a ovaj tvoj glavni takmac za najbolje i za najtradicionalnije, dobije je menesterac i kad je i kad nije, igra bez veze, pobjedi, šta ja znam, kužiš, nabija razliku, nabija bodove, nikoga ne pobjedi, tamo ovi što ti igraju na posudbi u Šibeniku, skrive dva jedanesterca, niko se ne buni, niko u tom ne smije vidjeti neku zavjeru ili namještanje ili bilo šta. I plus toga, Dinamo sada, Dinamo ima Hajduk, trenera koji je trenirao Hajduka. Dinamo se pretvara u Hajduk, a Hajduk se pretvara u Dinamo. I onda po svi stali igrati. Što neće niko kupiti, ni Ošića, kao Ošića, ti li ga kupiti oni tamo, ni Vlašić, ni oni što ispadaju, ko Vlaš kad išu, koliko bi dobio pa, tamo novača, čica, ništa. Igrao bi sljedeće sezone u drugoj ligi. Ivanušec ne igra, u Dinamo ko prije u Hajduku, kupio neke strance, brze, kupe Duje Čopa, kao i to nije znakovito, kupe Duje Čopa, nigdje ne igra. Prodaju onoga što je bio najbolji, kupe Bočkaja, a Lovrić ode u Osijek, kužiš? Pojačavaju protivnike, ko prije Hajduk. Ivanušec ne igra, a Demi, star, kupe sada onog nekog tamo iz Legije, stranac neki iz Legije, ništa, što su ga kupili, imamo jednog takvog Petković, postao Šetković, ništa s ničim, ono, Dinamo i kad, nećelo, ali što je najvažnije, najznakovitiji znak kako je Manić kupio Hajduk i odustao od Dinama je to što lopta neće ugu. Eno i protiv Gorice, i protiv Lokomotive, i protiv Sevilje. Neće ugu, crte ode u
Međugorje, tamo ti lode lopta, neće ugo nikako. Ko što je ono, ko mi hoće Bog, hoće i Gospe, kao što već rekao. A Dinamo, viš neće niko, otišao mamči, do nam u bliže, brate. Među svojima, svakako je Ozdol, veli bolje i to nego Svrško, što ja znam, Bandić. I otišao dole i sad mu je bliže, lipo Zrinski ima, lipo ima Ajduk, ni ne treba se u noj gore močvari valjati sa ostalim aligatorima i žabama dole, nema močvare, lip kamenjar, lipo topla, suva, klima, niko te ne dira, svoj na svome. Uglavnom, sve što je prije Dinamo radilo i kako je se Dinamo sve poslagivalo, ako nekom rukom, kako se kaže, ko nekom čudnom kuharskom ili ručicom, čarobnim kuharskim štapićem, sve se poslagivalo kako treba i kako odgovara. E sad se tako sve Hajduku poklapa. Malo veći, ma kako ću ti reći. I tako vam je to, znači sve sam vam rekao, sad vi sami možete guglavati, jer kad je zadnji put Mamić tamo negdje prije mjesec dana, upravo mjesec komentirao ono, utakmicu protiv West Hama. I od tada ništa, ne javlja se, a toliko toga se zbiva, događa, ali Mamića više nema. I od tada Hajduk postao, jel, ide Dinamovim putem, a Dinamo Hajdukovi. Inače, Mamić misli, što će ti bočka, što će ti ovaj, što će ti onaj, zašto ne igra ova? Jer uvijek do sada u Dinamu igrali mladi, kupe mladi, proda Majer, uvijek su prodavali Čorluku, Modrića, Olmova, i uvijek imali, sad, gdje je sada ovaj, kako mu ime? Bulat, Špikić, Baturina, ništa, mladi, Tulić, ništa, igraju oni što loše igraju, pripremamo, gledamo ono četiri utakmice, rasturaju oni što ih nabraja, oni što nisu ništa pokazali, oni igraju, jer svako poluvrijeme kad su ušli ovi što ih ja nabraja, Dinamo pobjeđivalo, davalo golove, rasturalo, a kad su igrali ovi Vanušec i ovi Ademi, jedan staro zljeđivan, ovaj Petković, ništa, čovjek na godišnji, nema mu ko šamačino opal, i on svoje igra, on je desetka, povuče, on je lažna desetka, ono, izmislio je novu poziciju, do sada je postala samo lažna devetka, sad je ovaj Petković lažna desetka. Šta reći? Hajduk pobjeduje večeras kad Dinamo igra. Hajduk uvijek pobjeđuje i Hajduk živi vječno. I dugovječno i Hajduk živi nadprosječno. I stavi onoga Denija, ovaj trener od Hajduka, kako ono njemu ime? Kopić? Kopić. Kopaš ti rupu, jamu, Dinamu. Kopić. Uš Kopić. Ajde, ode, sad će utakmica Dinamo Sevilla. Mora se spremati na dijez za Hajduka.